Pozdrav svima, dobrodošli na ove minute emisije Zgradi Šarenu u kojoj smo ovog puta poznali učenike Centra za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar. Učenici i učitelji dočekali su nas u vedrom i božićnom duhu, a koje skrivene talente smo ovdje otkrili, pogledajmo u nastavku. Tomislav Špoljar je 1931. godine u školi Kraljice Marije, to je današnja prva osnovna, odnosno, krivo govorim, to je današnja gimnazija, kasnije prebačeno na prvu osnovnu kad je napravljena. Osnovao prvi odjel za djecu s teškoćama, to su bila gluha i nagluha djeca. I on je zapravo nekakav utemeljitelj tog posebnog školstva u Republici Hrvatskoj. On je bio ujedno i prvi dekan fakulteta za defektologiju. I nakon nekog vremena mi smo dobili normalno i naša škola je dobila njegovo ime. Centar Tomislav Špoljar danas je nešto sasma drugo od onoga kako je to počelo. Mi smo škola koja je jedina škola ovakvog tipa u gradu Varaždinu i u našoj županiji. Imamo negdje otprilike 220 učenika, ja nikad ne mogu reći točan broj, zato se nama broj mijenja jer nam je upis kroz cijelu školsku godinu. Puno programa, puno truda, puno volje, puno entuzijazma kod naših djelatnika, kojih je 65. Najveći dio su to edukacijski rehabilitatori, normalno pomoćno osoblje, administrativno osoblje koje ide uz to. Centar Tomislav Špoljar je možda jedna od najvećih škola takvog tipa u Republici Hrvatskoj. Ja nikada neću reći da smo mi najbolja škola, ali u svakom slučaju smo jedna od boljih. To mogu reći stoga što smo itekako prošli ovu priču izvana, tu famoznu Europu na koju se svi pozivaju. Mjerili smo se s njima i mislim da smo zaista dobri, ne samo po načinu koji radimo, ne samo vezano u struku, nego po i opremljenosti. Da, neke škole imaju vani malo više novca od nas, ali ja mislim da ljudi koji rade u ovoj školi imaju bitno više znanja, profesionalnog i operativnog, za rad s djecom s teškoćama. Fizička aktivnost veoma je važna za zdrav život i vjedar duh. Vedre i nasmijene sportaše također smo pronašli u ovoj školi te saznali čime se sve bave i koja sportska disciplina im je najdraža. Koliko je sport važan u životu i školovanju vaših učenika? Sport je u školovanju izuzetno važan jer promiče poštivanje pravila, znači učenje nekih pravila, poštivaju se, znači, ti međusobni odnosi, učenici jedni prema drugima postaju tolerantniji, učimo ih da moraju redovito vježbati, znači opet nekoj kulturi da redovito i nose opremu, uče se nekom za budućnost, na koji način se trebaju ponašati u društvu, a opet učimo ih na koji način se sutra moraju odnašati prema nekim obavezama. Kakva je zainteresiranost učenika za sport u školi? Znači, učenici čim dođu već ujutro u školu, već oni bi u dvoranu, njima je to nekak, tu se najljepše osjećaju jer tu mogu pokazati sve svoje mogućnosti koje imaju. Možda nemaju verbalne, možda nemaju neke intelektualne, ali su oni fizički izuzetno sposobni. To možemo vidjeti i po satu izvan nastavne aktivnosti gdje dolazi veliki broj učenika, gdje se oni rado uključuju u sve aktivnosti koje ja pripremim za njih, tipa nogometa, stolnog tenisa, badmintona, atletike. Jako vole sudjelovati u svim aktivnostima i vesele se, već pitaju kada će biti sljedeći put. Kojim se sportskim disciplinama učenici najradije bave?
Evo pa već sad sam navela, znači to su nogomet kao prva, to im je nekako pogotovo dječacima, moram pohvaliti učenice, ono isto jako vole. Nogomet u zadnje vrijeme sve više učenice se uključuje, izuzetno im je drag i badminton, stolni tenis, odbojka, atletika, gotovo da ni nema sporta kojeg oni ne bi željeli se iskušati bilo ovdje samo, bilo opet i na natjecanjima. Natjecanje im je kao neka kruna njihovog rada ovdje kroz cijelu godinu. Postoje li neki učenici koji se posebno ističu u sportu i kakvi su njihovi rezultati? Moram pohvaliti učenike uz sav taj njihov cjelogodišnji trud. Naravno da postoje onda i rezultati. Imamo djecu posebno u odgojno-obrazovnim skupinama. Tu moram pohvaliti Magdalenu Dvorski koja nam je na državnom natjecanju u Poreču prošle, to jest ove prošle školske, a ove godine bila prva na trčanju i prva u skoku u dalj. Znači, što se tiče države, prva. Moram pohvaliti i učenika srednje škole Mladena Habeka, koji nam je ove godine bio na kuglanju državni prvak za osobe s intelektualnim teškoćama na specijalnoj olimpijadi koja se održala u Zaprešiću. Na tom natjecanju je i Silvija Peršun, isto učenica prvog razreda srednje škole, bila, znači državna doprvakinja, druga je bila, u samom rangu jako su visoko pozicionirani. Što se tiče nogometa, tu smo opet u sklopu specijalne olimpijade na svim natjecanjima, tu su naši učenici većinom prvi, jer zaista mnogo rade, mnogo se trude i onda su opet rezultati vidljivi. Moram reći da smo postigli jednu lijepu suradnju sa slovenskom školom koja je slična nama iz Črnomlja. Tu smo bili na natjecanju međunarodnom iz badmintona, gdje su naši učenici sveukupno zauzeli 3. mjesto, a naša Lucija Hrženjak, koja je učenica 8. razreda ovdje osnovne škole, je bila i ona sama kao pojedinačno 3. Što su rekli tvoji roditelji i prijatelji kad se odlučio se baviti kuglanjem? Pa pričali su da će mi biti uzor, da će me gurati do kraja. Svaki sportaš obično ima neki uzor. Tko je tvoj uzor i zašto? Moj uzor je Ivan Rakitić, Totter, igra dobro, igra za Barcelonu. Što te potaknulo da se počneš baviti sportom? Pa potaknulo me da izgledam ljepše u svom tijelu i da se bavim nekim sportom, a ne ono, mobitel, laptop i to. Koje su prema tvojem mišljenju osobine pravog sportaša? Pravog sportaša, da treniram naporno, da gura do cilja kojeg je on mislio i da samo se bavi sportom. Dosta natjecanja imamo u sklopu specijalne olimpijade za učenike s intelektualnim teškoćama. Tu se uvijek javljamo i bili smo ove godine i na natjecanju iz plivanja, gdje smo od 6 učenika koje smo vodili osvojili 5 medalja. Znači, bilo je tu od 1. mjesta do 3. mjesta. Isto smo bili na natjecanju u Rusiji prije 2 godine, to je bilo isto u sklopu specijalne olimpijade, gdje su naši učenici zauzeli 4. mjesto. Iz naše škole je išlo 5 učenika, a zajedno smo sa Splitom sačinjavali jednu ekipu i to je bilo onak jednih 6 dana lijepog druženja sa cijelom regijom. Znači, Rusija, Makedonija, Češka, Poljska, Crna Gora, jedna velika, velika obitelj djece, ne. Namjeravate li sudjelovati na nekom natjecanju u skorije vrijeme?
U skorije vrijeme da, čekamo poziv za stolni tenis u Koprivnici, nadalje čekamo opet državno natjecanje u Poreču u 5. mjesecu za koji već naravno se učenici pripremaju i Zaprešić nogomet koji je isto u 5. mjesecu negdje krajem. Ono što je nama jako važno, plasirali smo se na svjetske igre specijalne olimpijade u Švedskoj 2021. godine. To će se održavati u 2. mjesecu gdje učenici idu na 2 tjedna i naša djeca se natječu u brzom klizanju. Tu idu 2 učenika, znači jedna učenica, to je Marija Tepeš i učenik Predrag Sabati. Oni su srednja škola, te će 2. godine biti drugi srednja. Naravno, već su počeli aktivno se pripremati na klizalištu ovdje u Varaždinu uz pomoć trenera Željka Hercega, da ih pripremimo da nas predstave onako kako zaista i treba biti, ne? Da se pokažemo u najljepšem svijetu. Što mislite, hoće li se sport nastaviti razvijati u vašoj školi kao aktivnost? Naravno da hoće, samim time jer učenicima je natjecanje kao ta neka kruna, znači njima je to vrh i oni će sve napraviti za to da se natječu, da se pokažu u jednom barem dijelu sebe, da se vidi da su i oni dobri, da i oni vrijede, da i oni imaju mogućnosti, sposobnosti i još više se uključuju kada vide da se ide na natjecanje, da su rezultati, ta djeca tada i više žele nastupati. Ova škola bogata je različitim učenicima, pa među njima ima i onih koji se ističu svojim sviračkim sposobnostima. U sljedećoj priči upoznajte učenike koji sudjeluju u tamburaškom sastavu. Voditeljica ste tamburaškog sastava u centru Tomislav Špoljar. Na koji način je zamišljen rad te skupine? Naša skupina svira folklornu glazbu, folklor naše Hrvatske. Međutim, sviramo mi i zabavnu glazbu, sviramo je na našim školskim priredbama i sviramo na događanjima van naše škole i u inozemstvu čak sviramo. Našim učenicima prvenstveno se pristupa individualno. Dakle, svaki učenik vježba sam posebno, eventualno po dvoje, pa onda s vremenom kako oni napreduju, tako se kreće svirka u skupini, da sviraju svi zajedno. Najuspješniji nastupi, osim dana našeg centra, u svibnju svake godine, sviramo u Zagrebu, u Trešnji. To je smotra učenika i djece s intelektualnim i tjelesnim teškoćama i uvijek nas zovu i uvijek smo vrlo uspješni. Međutim, imamo i dobru suradnju sa Slovenijom, sa školama u Ptuju i Ormožu, čak i u Mariboru, pa nas zovu na svoja događanja. I ima jedan festival u 5. mjesecu u Mariboru koji se zove Pridne note, međunarodni, i mi smo uvijek se rado da zovemo. I to je svima super i svi su veseli. Koje instrumente sviraš? Bisernica. Što danas izvodite? Veseli se, majko Božo. Što najviše voliš svirati? Pa one naše domaće. Tko ti je najdraži pjevač ili band? Oliver Dragojević. A najdraža pjesma? Moj lipi Anđele. Oh,
sviramo neke pjesme božićne. I učiteljica Nevenka me lijepo naučila pjevati. A što najviše voliš pjevati? Božićne pjesmice. Na koji je način najbolje razvijeti i njegovati radne navike u školi? Jedan od načina je priključiti se učeničkoj zadruzi Detelica. U sljedećem prilogu upoznajemo marljive i vrijedne učenike Centra za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar, koji sve što nauče u zadruzi Detelica marljivo primjenjuju u svojem vlastitom životu. Gospođa Gordana Labaš, voditeljica je zadruge Detelica u centru Tomislav Špoljar. Kako se javila ideja za osnivanje zadruge i kada? Mi smo našu Detelicu osnovali 2008. godine i to iz jednostavne potrebe, kako smo već više godine izrađivali različite upotrebne i ukrasne predmete, što u keramici, što u drugim materijalima, te je predmete trebalo na neki način i prodati, a da velim najjednostavniji zakonski oblik, da to ne bude neka donacija, je upravo prodaja kroz učeničku zadrugu. Pa to je tak, recimo, spojeno. Koliko je učenika u zadruzi i što radite s njima? Pa, kako koje godine, imam ih otprilike od 40 do 50, imamo 7-8 grupa, znači imamo keramiku, imamo male vezilje, izradu čestitki, svječica, razne ukrasne predmete, ne znam sam rekla, čestitke od papira, od gline, od tkanine, kako koje godine se kolegice uključe. Sad smo u keramičarskoj radionici, da. Što se radi? Pa evo sad je predbožično vrijeme, pa intenzivno radimo ukrase za jelku koje su nam djeca valjaju, izrezuju iz najjednostavnijih modlica i naravno radimo naše vesele prašiće koji donose sreću i to su nam sad najvažnije stvari. Napravili smo jedan niz medalja za trkaču jednu utrku. Svaki čas imamo neki novi zadatak, neki novi posao. Vjerujem da ove raznolike aktivnosti u zadruzi pozitivno utiču na učenike. Koje to vrline, koje sposobnosti učenici stječu na ovaj način? Da, prije svega tu su motorika koja se razvija i fina i gruba, razumijevanje cijelog procesa, smisao za lijepo, jer naravno sve to mora biti ukrašeno, obojeno, cijeli proces se treba završiti i radne navike, to je izuzetno važno da se razvijaju radne navike kod naše djece. Ukras se radi. Od čega? Od gline. Daj nam malo opiši, što, kako to radiš? Prvo uzmem glinom da razvaljam da bu sredne. Onda uzmem otisak i onda radim ukrase. Svakakve i različite. I nakon toga bojaš ili ne? Suši se. I onda u peć to ide i onda farbamo mi. I Andrej, što radiš? Evo, sad sam razvaljao, sad stiskam. To su mjeseci? Da. I što inače radiš u zadruzi, osim ovih ukrasa? Nekad zvezdice, nekad Svetog Nikolu, nekad Snjegoviće. I što ti se najviše sviđa? Pa, Snjegoviće.
Durski. Volim raditi keramiku i uživam u tome. I to sam od uvijek željela raditi, jer da ja ne bi radila keramiku, ne bi mogla pomoći drugima, ne bi mogla pokazati, ne bi mi mogla objasniti kako treba to raditi. Najviše volim raditi snjegoviće, najviše volim raditi kućice, volim raditi svakakve ukrase, to mi je najzabavnije i upuštenije i zaista sam u tome bolja. I zaista bi voljela raditi i dalje. Imate li u planu još neke nove aktivnosti? Kako su planovi zadruge? Uvijek su nove aktivnosti u planu, ali to se spontano događa. Mi napravimo naš godišnji plan, kako se to u školama uvijek radi, koji je, da velim tak, okviran. I zna se da imamo nekakve jesenske aktivnosti, Božić, Uskrs, medalje uglavnom radimo pred kraj školske godine. Ali uvijek dođe još nešto. Evo, ove godine nam se javio jedan mladi par i to nije prvi koji žele naše anđele, odnosno ovi žele i čestitke, pozivnice da im naša djeca naprave. I onda mi to stavimo kao nekakav prioritet. A ono što je naša stalna aktivnost, to da ih ja od najjednostavnijih pužića i ježića dovedem do nekakvih kompliciranijih, baš tih praščića, anđela, tak nekakvih figura. To radimo, da velim, onak, to je naš cjelogodišnji tijek. Ne? U Centru za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar provode se projekti koji omogućuju učenicima s teškoćama da steknu iskustva koja možda bez ovakvih projekata ne bi imali priliku steći. Upoznati nove prijatelje, jezik i kulturu velika je stvar za učenike. Neki od njih sudjelovali su u Erasmus Plus projektu, ostvarili neke od svojih snova i ujedno upoznali nove kulture. Koordinatorica ste Erasmus Plus projekta Let's Hit the Road. Na koji način se provode mobilnosti unutar tog projekta? Sve mobilnosti su unaprijed planirane. Već kod prijave projekta smo predlagali aktivnosti koje bi provodile. Za svaku mobilnost bile su opsežne pripreme, jer unutar toga imali smo puno zadataka koje trebalo obaviti. I organizirati putovanje, naravno s učenicima svaki detalj raditi, jer je to za neke bilo zbilja prvi put da su putovali i to je ogromna stvar bila i za njih i za nas. U prosincu 2018. godine učenici i učitelji centra Tomislav Špoljar boravili su u Newcastlu u Engleskoj. Kako izgleda boravak? Bilo nam je prekrasno. Mi se zezamo da smo bili na maturalcu. To je bilo, znači, 7 dana, tu je uključeni put, koje smo i mi učitelji i učenici provodili zajedno svaki tren. Znači, veliko uzbuđenje je samo putovanje bilo, smještaj, i kad smo tamo došli, našli smo se sa svim našim partnerima u školi, koji su nas, eto, lijepo dočekali, i poanta svega je bila, znači, da mi upoznamo znamenitosti, da upoznamo karakterističnu hranu, da razmijenimo iskustva i mi učitelji i učenici među sobom, da se druže i upoznaju. U travnju ove godine održan je i sastanak za učitelje u Alzenu, također u Engleskoj. Što ste novoga naučili? Pa svaki put kad smo odlazili u škole Europske unije, bilo je jako interesantno usporediti kako se radi kod nas u Hrvatskoj i kako se radi tamo.
Škola je jako slična našoj i način rada je jako sličan našoj i ono što kroz to naučite, da zapravo ponekad mi sami sebe podcjenjujemo, ali uvidite da zapravo i vaš rad je jednako kvalitetan kao i tamo. Još jedna od mobilnosti bila je u Poljskoj u Bialystoku. U koje aktivnosti ste provodili tamo? Poljska je bila jedna značajna aktivnost jer su Poljaci nositelji projekta i bilo je puno prekrasnih planiranih aktivnosti. Jedna od njih je bio muzički festival u kojem smo sudjelovali. Naš zadatak je bio pripremiti pjesmu na hrvatskom, pjesmu na engleskom. I svi zajedno smo imali određenu melodiju na koju smo sami napisali tekst i na kraju smo svi zajedno to otpjevali, ali svaki svoj dio plus zajednički pripjev. Jako nam se to dopalo. Nakon Poljske uslijedio i Portugal. Što je obilježilo vaše putovanje u Funchal? U Funchalu je bilo jako, jako lijepo jer je to bio kao produžetak ljeta, prekrasna je klima tamo. To je jedan vulkansko područje, prekrasan je gradić. Ono što je značajno je što je to redovna srednja škola gdje su u inkluziji učenici s teškoćama. I mi smo eto zajedno, znači svi partneri, mi provodili isto tako aktivnosti, na primjer plesalo se, probali smo njihovu hranu, puno se razgledavalo. Između ostaloga, znači išli smo pogledati botanički vrt sa prekrasnim biljkama, sve one pločice koje volimo vidjeti kao suvenire, vidjeli smo u muzeju kroz cijelo razdoblje postojanja grada, smo vidjeli kako su izgledale, kako su se mijenjale. Što su sve novoga učenici mogli naučiti i doznati sudjelovanjem u mobilnostima o kojima smo govorili? Pa prije svega razvijali su samostalnost. Sudjelovali su s učenicima na različitim jezicima i oni su se izvrsno snašli jer su eto upotrijebili Google Translate. To je bilo čak i više nego smo mi planirali jer smo mi očekivali da ćemo mi biti stalno ti koji ćemo ih provoditi. Međutim, oni su se eto tak dobro snašli, spontano, bile su spontane interakcije, bile su neke ljubavi čak koje su trajale i nakon mobilnosti. Zbilja su se naši učenici tamo oslobodili, pokazali koliko toga mogu kad imaju priliku. Zašto je važno uključivati učenike u projekte poput Let's Hit the Road? Zato jer otvorite se Europi, otvorite se nekim novim iskustvima koja ne možete doživjeti ovako u školi. Za nas je jako važno iskustveno učenje. Znači ono što učimo čineći, ne samo gledajući i slušajući, a kroz taj projekt zbilja su morali aktivno sudjelovati. Od pripremanja hrane, to su naši pomoćni kuhari, pa je za njih jako važno bilo da za svaku zemlju smo imali predložena jela, koja mi smo predlagali naša, i jela iz njihovih zemalja i mi smo sva ta jela pripremali. To se sve dokumentiralo i kao rezultat toga je i naša kuharica međunarodna u kojoj znači za svaku zemlju su neka karakteristična jela koja se može prolistati, jako interesantna. I tako je rađena da čak i ako neko ne zna čitati ili ne razumije jezik, kroz slike može vidjeti postupak rada. Osim toga, napravili smo, znači svaki taj svezak je rezultat svih partnera. Znači svatko je doprinio, svatko je imao svoj zadatak i tu su znači za svaku zemlju neke karakteristične fraze koje mogu pomoći kod putovanja. A evo sad je gotov i u printanju nam je i turistički vodič. To je isto bio jedan od planiranih rezultata projekta ovog. I znači za svaku zemlju nešto značajno što smo zapravo svi i vidjeli. Znači mi smo na svakoj toj mobilnosti i kad smo mi bili domaćini i kad smo išli u posjetu, mi smo išli razgledati sve što su nam htjeli, mogli pokazati, sve što je značajno, što volite da vaši gosti vide kad dođu. I koji su budući planovi projekta s obzirom da se njegovo trajanje bliži kraju? Pa eto, sad na zadnjem sastanku
smo razgovarali da nam je bilo jako lijepo surađivati, da smo neke vrijedne stvari naučili i napravili i da bi mogli nekako produbiti tu našu suradnju, tako da smo dobili nekakve ideje kako ćemo još razrađivati na nekom novom projektu neke nove, eto, ciljeve. Hvala vam i želimo vam puno sreće s daljnjim razvojem projekta. Megi, što si se vidjela u Portugalu? Ulice, restorane, školu. Što ti se najviše svidjela? Botanički vrt. Zašto? Zato jer tam ima puno biljaka i svega predivnog. Mario, koliko dugo ste bili na putovanju? Tjedan dana. Što si ti zapamtio s tog putovanja? Pa kako je najljepši tam grad i kako ljudi živio tamo, na tim selima i gradovima. Megi, kako ti je bilo putovati avionom? Lijepo. Jesi li se bojala leta? Ne, spavala sam. Što se tebi najviše svidjelo na samom putovanju u Portugal? Letenje avionom i vidjeti iz visine dolje kako je sve malo. Jesi li poznao nove prijatelje, nešto novog naučio? Pa prijatelje baš i ne, ali nešto novo sam se naučio. Što si ti novoga naučila u Portugalu? Više društva, neke njihove tradicije, neka njihova jela i to. Koju još državu ili grad biste željeli posjetiti? Španjolsku. Zašto Španjolsku? Zato jer je to isto jedan predivan grad, koliko se vidi po slikama na internetu, a i jezik mi se sviđa. Stari papir može se iskoristiti na puno različitih načina. U centru Tomislav Špoljar svakodnevno pripremaju papir za recikliranje. Više o ovoj aktivnosti ispričat će nam voditelj Dejan Panđa. Ovdje se dešava puno toga. Što se događa? Što je radna okupacija? Radna okupacija je odjeljenje za učenike, odnosno korisnike iznad 21 godine koje su završili proces obrazovanja u centru Tomislav Špoljar. To je njima osmišljen dan u poludnevnom boravku na način da se bave recikliranjem papira. Eto. Papir prikupljamo praktično u cijeloj županiji od raznih gospodarskih subjekata pa do raznih ustanova s kojima surađujemo od gradske uprave, županijske uprave, bolnice. Papir ne vozimo nigdje, papir djeca sortiraju i odlažu u kontejnere. Imamo ugovor sa Lotosom i Lotos onda dolazi po papir. S obzirom da je iz papira odstranjen praktički sav materijal koji je štetan za proces recikliranja, kao što je metal, plastika, najlon, tekstil, sve što nije papirnato, oni od strane iz tog papira odlažu u kontejnere. Kad se kontejneri napune, Lotos dođe po kontejnere i na temelju toga što je papir pročišćen smo postigli malo bolju cijenu. Ovo je jedna već dobro uhodana aktivnost. Koliko dugo se bavite tim? Pa 15 godina. 15 godina to funkcionira. U početku je to bilo skromno, sad je već to malo i ozbiljnije. Oni, njih 20-ak, koliko ih je u radnoj okupaciji, na godišnjoj razini zarade sebi za ljetovanje i isplaćeno im je tokom godine u 5 navrata džeparac. Što se radi s papirom? Šta se radi s papirom? Vozimo s kontejnerom veliku ribu i odvažamo i časopis i kartone i u Zagreb.
I kakav je ovo posao? Je li zanimljiv, je li zabavan? Zabavan. Zašto je zabavan? Tako, šalimo se i zezamo i svašta. Znači dobro je društvo. Dobro je društvo. Znate li koliko je uopće papira prošlo kroz ovu prostoriju? Imamo evidenciju, na kraju godine obično napravim nekakav obračun. Na godišnjoj razini ja mislim da je negdje oko stotinjak tona da se papira spakira, što nije mala stvar za ekologiju, za cijelu proizvodnju, odnosno nije to u pitanju samo papir. U pitanju su tu i drugi resursi koji su za proizvodnju jedne tone papira potrebni. Dakle, recimo 10 puta više električne energije i vode potrebno za proizvodnju tone papira, za razliku od recikliranja jedne tone papira, a dobije se praktički isti krajnji proizvod. Ne? A osim toga, za jednu tonu papira treba posjeći 7 stabala, ovdje ne treba posjeći nijedno stablo. Tako da ova mala skupina vrijednih korisnika rane okupacije je do sada uštedjela budućim generacijama jednu poprilično veliku šumu. Kako se učenici snalaze u kuhanju i koja jela najradije pripremaju, saznajmo u nastavku emisije. Učenici koji vole kuhati u ovoj školi imaju priliku pokazati svoje vještine u aktivnosti kuhanja. Kuhanje je vještina koja je potrebno svladati. Kako se učenici snalaze u kuhanju? Jako dobro. Jako dobro. Prvi utisci, oni su veliki strah od svetog velikog prostora, velike posude koje doma oni nemaju i ne vidiju, ali ide. Sve pomalo, korak po korak, ide im jako dobro. U čemu su učenici najvješti i s čime ste vi najzadovoljniji? Najvještiji, treba nam neko vrijeme da shvatimo koje dijete za kaj je sposobno. I sve pomalo, koji posao se njima daje, više manje vješti se u svemu. Jedino malo strah od noža. Kolika je bila zainteresiranost učenika kada ste počeli s aktivnošću kuhanja u ovoj školi? Treba im vremena. Iz početka dođu jako kao splašeni, dan po dan, korak po korak, oni koda su tu doma. Ističu li se neki učenici u vještini kuhanja? Naravno. I to ne u vještini kuhanja, oni su pomoćni kuhari. Špareti ono više manje ne bi išlo, ali sve ono što nam treba za kuhanje, to je njihova priprema, to oni sve napravi. Namjeravate li se prijaviti na neko kulinarsko natjecanje? S djecom? Pa mi smo to i imali organizirano, svako čast onome ko je to organizirao, nešto predivno. Bilo nas je 5 ekipa, zagorska jela, kontinentalna, pa onda dalmatinska, riba, divota. Izmjenjivali su iskustva, bez obzira kad su oni pomoćni kuhari, ali ono, kaj ti delaš, kao ovo delaš, kao ono delaš, predivno. Predivno. To smo imali 3 godine za redom, a prošle godine nam je bil profesionalni kuhar iz Bedema. Što su onda oni radili kao kanapeje, suha, hladna predjela. Predivno. Zovem se Dario Medved, imam 16 godina. I bavim se kuglanjem, sportom i kuhanjem. Sad smo ovdje u kuhinji. Što inače radiš u kuhinji? Pomažem kuharici i najčešće perem suđe i pospremam neke stvari koje trebam i donosim stvari neke i najčešće pospremam. Je li ti zanimljivo u kuhinji? Je. Što se još ovdje sve događa? Pa svašta. Zna se desiti da
pa da pečemo kolače ponekad i da svako napravi svoj kolač ponekad i to. I ti znaš peći kolače ili nešto znaš skuhati? Pa znam peći kolače, znam raditi torte čak i znam kuhati. Što voliš jesti? Pa volim jesti svašta, najviše povrće, meso, a najviše volim jesti neke ne baš tako jako masne namirice. Rekao si da se baviš i kuglanjem. Gdje se baviš kuglanjem? Pa bavim se kuglanjem, inače kad vježbamo, vježbamo tu u školi. A inače kad idemo baš na trening, idemo, sad zadnji put smo bili u Zaboku, na državnom. I kakav je bio rezultat? Pa ja sam bio treći u državi. Čestitam, to je odličan Hvala. Rezultat. I kako ti je društvo na treningu? Jako dobro. I pa imamo isto jako dobro društvo. Neki od nas, to jest jedan od nas, je bio prvi. Imali smo oni koji su bili drugi i četvrti. I gdje ti je bolje, u kuhinji ili na kuglanju? Definitivno u kuhinji. Hoćeš li se i dalje baviti kuhanjem i kuglanjem? Oba dvoje. Kako to da se odlučila baviti kuhanjem? Pa doma sam počela to kuhati, tako da mi se svidjelo. Kuhaš li svojima kod kuće i jesu li zadovoljni tvojim kuhanjem? Pa više radim kolače, to radim, ali kuhanje, tak tak. Šta najviše voliš kod izrade kolača? Kod izrade kolača? Pa ono, da okrašavam i takve stvari. Namjeravaš li se nastaviti baviti kuhanjem? Da, naravno. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Zgradi Šarene u kojoj smo ovog puta upoznali zanimljive učenike Centra za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar. Vidimo se u idućoj epizodi. Bok! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.